Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav. Donosim vam lijepe vijesti kao i uvijek. Nešto sasvim novo nas očekuje u seriji Pokucaj na moja vrata. U novoj sezoni snimanja kreću od 20. maja. Ovu sezonu će početi sa sasvim neobičan način. Kada sam čula i vidjela, baš sam se iznenadila. Naime, planiraju da drugu sezonu počnu sa Ecer koji su već vjenčani i već imaju jedno dijete. Što znači da će biti preskok vremena? Koliko sam čula, casting za malog glumca, to jest njihovo dijete, je počelo. Očekivali smo da ćemo to postepeno vidjeti, ali oni su odlučili za sad ovako. Sada ćemo gledati romantičnu komediju iz nekog drugog ugla. Možda će se Ecer biti stariji, pa zato je možda došlo do promjene imidža. Kerem pušta kosu. Henda je ošišala šiške. Što se tiče epizoda, ne možemo tačno reći, ali mogu vam reći da ćemo cijelo ljeto uživati u epizodama. Što se tiče rejtinga, ima osiguran broj epizoda. Veliki pozdrav!